Dragi moji, lijepan pozdrav, dobar dan i dobrodošli u novi video. Na prethodnom videu dobio sam jedan komentar: a koji si ti? Pa evo, za tu osobu koja možda ne zna čitati, ja sam Mato Topić. Živim u Zagrebu. Bilo me je posvuda, ali eto, tu sam gdje sam, neka sam i tako dalje. Danas pričam o jednoj temi, onako, dosta je aktualna zadnjih nekih unutar tjedan dana. I pogotovo, evo, pošto znam nekad i popratit analitiku, tko me sve gleda, odakle me se gleda i koja dob, pa najviše me gleda neka srednja dob, pa čak malo više naginje prema starijoj, tako da evo znam da možda neki od vas niste upoznati s time. Dakle, radi se o dva repera, sad ne možeš ih nazvat baš ni reperima, to je kombinacija nekog repa, trepa, folka, ne znam više ni sam što ne. Dosta su postali popularni među mladima, a njihove riječi, budem vam pročitao, evo odmah napominjem, ako neko od djece sluša ili ako imate u blizini, bolje prekinite video pa poslušajte ga poslije, zato što baš isključivo želim bez cenzure pročitati neke, samo neke od riječi njihovih pjesama. I te pjesme su danas ultra popularne. Likovi imaju neku karizmu, to je činjenica, zato ih ljudi i prate, no pitanje odakle to dolazi i pitanje što to sve donosi. Dakle, nisu oni jedini, da se razumijemo, u moru svega onoga što danas se zapravo i nudi i servira, oni su samo jedni u nizu, ali evo, dosta su ekstremni zapravo od većine sa tim sadržajem o kojem govore i pričaju u tim svojim pjesmama. I uglavnom, dogodilo se da gradonačelnik Draško Stanivuković, gradonačelnik Banja Luke, zabranio je njima nastup u Banja Luci i striktno je rekao da svi oni koji budu organizirali privatne zabave, da oni pjevaju tamo, da će trajno imati ukinutu pomoć i potporu grada Banja Luke. Bez obzira o kojem se gradu radi, bez obzira o kojoj osobi i koje nacionalnosti, ja skidam kapu na odluci. Zašto? Zato što većina mladih koji slušaju te pjesme su uglavnom ili tek jedva prešli punoljetnost ili još uvijek su maloljetni, a velik dio zapravo maloljetnika to još sluša. Znamo i sami kada maloljetnici počinju izlaziti, ja sam sam počeo izlaziti sa 14 godina praktički, a zamislite još danas kako je to, to ide još ranije i sve se nekako još brže živi, tako da tih nekih granica nema. I sad u principu, kada vi gledate koncerte od njih dvojice, dakle, nazivi su im Desingerica i Pljugica, kada gledate nastupe, koncerte, evo, gdje oni nastupaju, dakle, ok, polijevaju se pivom i to sve rade neki performans, pa onda skidaju tenisice, gađaju tenisicama druge ljude, skidaju čarape, odnosno taj Desingerica skida čarape, baca na osobu, kak da kažem, svako ima svoj neki ukus i način i svoje veselje, ali činjenica da glazba i riječ i sve ono što se servira također jedan veliki medij je i ostavlja jedan veliki i duboki trag, pogotovo na putu sazrijevanja jedne mlade osobe. I znam da tim stvarima nikad se neće moći potpuno stati na kraj, ali treba biti jasan da takve stvari ne mogu biti prihvatljive u društvu, ne mogu biti po našim gradovima, mjestima, centrima. I sad zamislite da vi imate kćerku ili sina i pustite ga na tako nešto. A evo, da budem konkretni, pročitat ću tekst pjesme, kažem, ima i psovk i svega, isključivo želim i jasno pročitati bez cenzure točno što je ono što oni pjevaju, pa evo, vi sami procijenite hoće li se vama zgaditi to ili neće i hoćete li možda malo ipak drugačije gledati na sve to. Znači, sad sam tu napravio snimku zaslona čisto od, evo, jedne, dvije pjesme, pa evo, samo mali isječak iz svega toga. Dakle, pjesma ili ti pjesnik kaže ovako: belo, keš i luksuz, šta ti treba kaži, znam da ti cupi i vlaži na kola u garaži, liče sve su iste, svaka pare traži, ma bajo daće čika koliko treba kaži. Belo, keš i luksuz, šta ti treba kaži, znam da ti cupi i vlaži na kola u garaži, liče sve su iste, svaka pare traži, ma bajo daće čika. Pa onda kaže strofa, ovo je druga strofa te pjesme: nove sise tražiš, kurvo, po nosu bi da mlatiš, čemu takav pogled, nemoj da se sramiš, ložite šetnja, kališ bela mačka automatik, pomeri svoj jezik, treba mojoj kiti parking, skači gola dok ti plaćam sve račune, novo dupe, hotel dupleks, zaslužit ćeš ti kod Pljuge.
Po meni sebe maži, da te lemam, ti mi traži. Dugaricama kaži da ti od svakog draži, kurvo. Noću gradom luta, na parkingu se lupa. Puno košta love, ali zato uska rupa. Riba brda glupa, iznutra pipam pupak, uveče na gajbi, a ujutru trudna kuka. Pa onda neka druga pjesma njihova. Kokain i zlatan lanac, klasičan Balkanac, Mercedes i zlatni sat, sa đavolom brat. Dakle, sa tim istim đavolom i završavamo, koji ujedno je i autor svega toga napisanog i svega toga što se pjeva. Još jedna mala jedna isprika zašto sam ovo pročitao bez cenzure, a pročitao sam namjerno zato što želim da evo čujete sve čari te pjesme i da čujete što je ono što će danas sutra možda tvoja kćerka, tvoja unuka sa 13-14 godina otići evo u neki klub, u disco, što na kraju krajeva ne mora po sebi biti nužno loše, jer evo opet mladi trebaju otići negdje malo i zaplesati i podružiti se, proveseliti se, naravno sve onim granicama normale. I onda će otići i slušati takve tekstove, dakle da se razumijemo, sve je prepuno svakakvih tekstova, autora, glazbenika, ali sve ima i svoju neku mjeru i mjesto, ali evo kad ovo sad postaje već neki mainstream, dostupan sadržaj, kod nas u Hrvatskoj puno tu je još rigoroznije, još nekako imamo, ajmo reći, sačuvane te neke stvari, ali evo vidimo da u Srbiji to postaje nešto što je onako javno dostupno apsolutno svima. Na televiziji praktički se puštaju takve pjesme i onda onako se zapitaš, dijete jedno od 14 godina kojem se razvija nekako pogled na život, na svijet, kada ti slušaš i evo na neki način imaš svoje vrsne idole, oprostite, stavit ću naočale, imaš takve svoje vrsne idole i takve riječi kad ti ulaze u uši konstantno, ti na neki način i sam počinješ gledati na odnose tako, na žensku osobu tako, dakle u svakoj pjesmi djevojke, žene nazivaju kujama, kurvama, kako ih treba pregaziti, kako ovo, kako ono, kako sve traže drogu. U spotovima su djevojke svezane lancima. I ja razumijem da ti dečki, evo, na neki način koliko su svjesni, možda još više nisu svjesni što je ono sve što čine sa takvim sadržajem. I znam da mnogi danas, evo, pokušavaju na razne načine doći do publike, biti drugačiji, biti zanimljiviji. Ali ovo su stvari na kraju krajeva koje su jako i opasne, koje stvarno ogromne štete čine. I još ono što želim dati pod jedan zaključak, a to je nešto što onako je ultra kontradiktorno, a to tako lagano propuštamo kroz prste. Dakle, uzet ću jedan običan primjer kada je bila ona cenzura, dakle, Treme Leven ili razni neki drugi, tko god spomene, ne daj Bože, ove LGBT, dakle imaju takav lobby da ti ništa ne smiješ reći, rođo, gotov si ako nešto spomeneš protiv njih, ako nešto spomeneš protiv crvenih i ovakvih i onakvih, ako nešto spomeneš da nije normalno da jedno malo dijete odlučuje hoće li biti muško ili žensko, ako spomeneš, ne daj Bože, da mnoge neke stvari koje su nam radili, zarobljavali nas na jedan indirektan način, a poslije onako kroz neke stvari i direktan, o tome ako progovoriš ti si cenzuriran i nema mjesta u javnom prostoru ukoliko se pozoveš na nešto što je normalno, zdravo, razumski, a ovakve stvari, ovakvi tekstovi, dakle s njima uglavnom nema problema, to sve prolazi, znači možeš pjevati o drogi, možeš pjevati o zlostavljanju, možeš pjevati o nasilju, možeš pjevati kako iskoristiti, kako šutnuti žensku osobu, kako je iskoristiti, kako, ma ne znam šta sve ne. Dakle, sve to top, dakle, ne postoji danas ova neka moderna pjesma, a da u njoj nema pet puta spomenuto kokain, trava, ovo, ono, daj, odrastite jednom. I ne samo da odrastemo, već ono, tužno je to da ljudi ne prepoznaju koju ljepotu život nosi ukoliko u tom istom životu imamo blagoslov, ukoliko u svome srcu imamo mir, ukoliko Boga imamo u svome životu, Roki, takva radost i toliko lijep život, to se ne može usporediti sa nijednim užitkom iz jedne noći, nijednim užitkom
koristeći neke razno razne opijate, ono što Bog daruje, to ne može dati ništa na ovome svijetu. I onda na neki način shvatiš i vidiš da totalno su se izokrenule stvari, kao što kaže u starom pismu, odnosno u starom zavjetu, da dobro će zamijeniti sa zlim, a zlo sa dobrim. I to je baš ono točno što se danas događa. I onda eto, u moru svega toga, niko na to nije ništa pretjerano reagirao, i onda gradonačelnik Banja Luke, koji je očito upoznat sa tim tekstovima, pjesmama i evo, njihovim javnim nastupima, odvažio se, sad neko može reći to je neko skupljanje političkih poema, nebitno, znači ja ne mogu sad ulaziti to je, nije, na kraju krajeva svaka čast na hrabrosti, i mislim da i mi u Hrvatskoj bi mogli slijediti taj primjer da probran sadržaj bude koji će se stavljati pred ljude. Na neki način nije to kod nas dosta, evo i na televiziji tipa ne možeš sad baš čuti takvu neku pjesmu, ali kažem opet, trebamo biti budni, trebamo to primjećivati, evo pogotovo danas sutra ako Bog da, ja sam ću biti roditelj, i evo mnogi od vas koji gledate, koji već jeste roditelji ili bake i djedovi, stvarno treba paziti i kontrolirati što se sluša, što se gleda, i znam da na neki način na to se praktički ne može utjecati, jer jednostavno mlada osoba ode u školu, evo vidimo i po Srbiji što se događa, doslovce kriminalce i ljude koji trebaju biti onaj šljam društva, odnosno njihova djela koja su sramotna, oni se dovode djeci u školu, pa onda vidimo evo i sve više klinaca koji u sebe žele imati neko oružje, pa ispast frajer, nekoga likvidirati, jednostavno bolesti nema kraja, odnosno ići će to sve gore ako se tome ne staje na kraj, a na kraj se staje kroz obične te male sitnice gdje ćemo evo na vrijeme reagirati, jer znate i sami kad se dogodi neki problem, onda je uvijek lagano tražiti krivca, gdje je koja rupa fali, ali problem je samo na neki konačni svršeni čin, uvijek ide duboko iza toga sama problematika, odnosno počinje kroz milijun nekih malih sitnica i detalja, onda kada je trebalo reagirati, nije se reagiralo, i onda zato i dolazi do tako ozbiljnih problema, ozbiljnih ekscesa, i uvijek je toga bilo, ali vidimo da ipak ovo moderno doba i ova tehnologija omogućava ulaz u svaki dom svemu i svačemu, evo, samo oko toga budni i pazite, ali iznad svega ja kažem nekako i molitva i dar razboritosti za koji treba moliti, da evo znamo kako i razgovarati sa sinom, sa kćerkom, kako razgovarati evo možda i u svojoj okolini i na poslu i u svojoj kući, kako pristupiti tome, znači ne možemo biti na neki način cijepljeni da sada ne vidimo i ne čujemo takve stvari oko nas, ali ono što možemo, to je kako se postaviti prema svemu tome, kako gledati i kako ne dopustiti da takve stvari kvare naš mozak, jer ako dopustimo da se konstantno hranimo time, logično da ćemo time i biti otrovani, i da sam naš nekako sustav vrednovanja i gledanja na svijet oko sebe, na ljude oko sebe će biti po tome što ono što jedemo i pijemo svaki dan, a evo to konkretno mislim kroz sve ove sadržaje koje nam se nude. Evo za Desingericu i Pljugicu želim obraćenje i blagoslov, želim im dobro, vjerujem da na kraju krajeva isto nisu loši dečki, evo i to je to kad i đava umješa prste i zlo samo, i onda mladi koji možda dolazi iz nekih sredina i želiš se i probiti i uspjeti, ali kažem nikad ne treba ići pod svaku cijenu, zato što uspjeh i novac i sve može doći na ovome svijetu, a možeš usput izgubiti sebe, i koliko ima primjera ljudi koji su zaista zaradili ne milijone nego milijarde, pa onda su ih pronašli obješene ili predozirane u svojoj sobi, jednostavno nisu pronašli smisao svoga života, radost, nisu pronašli mir, ispunjenost i svrhu, i što ti to onda sve vrijedi. Dakle, ja sam uvijek za ambiciju, ja sam uvijek za borbu, ja sam uvijek za stvaranje, ja sam uvijek, pa i za osobe koje žele stvoriti karijeru, Bogu hvala ako ti to na srcu utječi sa svojim talentom i na druge ljude, ali neka to bude na dobro drugima, a ne na loše. To bi bilo sve od mene, evo mali jedan i kratki komentar na to sve, uglavnom podrška Banja Luci, i evo vjerujem da će to biti primjer svim drugim gradovima, evo pogotovo u Srbiji gdje nekako je to još izraženije, onako u velikoj mjeri. Tim stvarima treba stajati na kraj, pokazati gdje im je mjesto, a našoj mladeži i našim mladima, evo pa i sam na neki način spadam
pod taj dio, nisam baš u nekim godinama za sada još, mada eto vrijeme ide. Sam kao mlada osoba, eto, doživio sam stvarno svega, probao sam svega, slušao sam svega i dan danas kažem, obožavam i rap i trap i obožavam dobru glazbu i obožavam kad treniram i tu neku malo i drugačiju vrstu glazbe i sve slušam zaista i odrastao sam i odgojen u takvom duhu. U mojoj kući slušale su se od Sevdalinki starih do braće Begić, do Michael Jacksona, Queensa, Olivera, Miše, ne znam jednostavno šta nismo slušali i od uvijek sam volio tu raznolikost, drugačijost. Odrastao sam praktički slušajući rap, hip hop, znači ja sam za to živio, sve pjesme od dede majke znam na pamet, Bolesna braća, Trem Eleven, pa onda i strane Eminem i oni albumi koji su dosta onako bili jaki. Dakle, odrastao sam na neki način uz razne žanrove, dakle ne govorim iz neke perspektive da kažem sad treba živjeti ispod nekog staklenog zvona, ali trebamo stvarno biti razboriti i znati kako, šta i koliko, ali čemu reći onako konkretno, ne, nekad u nekim stvarima moramo biti konkretni, nema okolišanja, reći da li je nešto dobro ili nije. Ako nije, oprosti, možete neko svaditi, možete se cijeli svijet smijati, ali ako nije dobro i ako ti znaš da to ne valja, dakle, iza toga ne treba iza toga ne treba se skrivati i treba hrabro reći, ali na kraju krajeva sačuvati svoje srce. Svako dobro vam i čuvajte se, držite se, vidimo se u novom videu. Ajde, čao!